Jadrane, dobar večer i dobrodošli u intervju tjedna Dubrovačke televizije. Dobar večer, hvala što ste me pozvali. Evo, krenut ćemo od najaktualnije teme za vas, a to su prepucavanja oko vašeg ulaska, pa ne ulaska u gradsko vijeće, koja su dugo punila medijske stupce. Ipak, donedavni, odnosno bivši predsjednik SDP-a, Mladen Gojum, je propustio svoj mandat, a za razliku od Tatjane Šimac-Bonačić, ona to nije uradila. Kako komentirate to? Ja sam sa svojim vijećnicima išao u dogovor, jer svi znamo da su mandati neotuđivi zakonom. To je, mandati su njihovi i prema nekakvim redoslijedom i liste koje su nosili. Mandat je odlučio prepustiti gospodin Mladen Gojun i ja mu na to zahvaljujem. Tatjana je odlučila zadržati svoj mandat i ja to... Je li vas to iznenadilo što je ona? Pa gledajte, nije me iznenadilo, ali mi smo tu jako predsjednik da moram s njima komunicirati i održavati nekakve normalne odnose i tako ću i nastaviti. Ja ću s gospođom Tatjanom Šimac-Bonačić nastaviti kvalitetno surađiva kao i do sada i mislim da neće to biti nekih problema. A koji je razlog zašto vam nije prepustila svoj mandat? Pa, ona je stava, pazite, prva stvar, Mladen je prepustio, tako da sad i morate razumjeti da ja kad sam se odlučivao na funkciju predsjednika, ja nisam davao ultimatume da mi netko od njih mora prepustiti vijećničko mjesto. To je moj jedan stav politički, u smislu da predsjednik stranke, ako želi prezentirati novu politiku i smjer SDP-a, da bi trebao biti prisutan u vijeću, pa onda iz te pozicije voditi SDP na sljedeće lokalne izbore. Gospođa Tatjana je smatrala da ona, da bi trebala nastaviti svoju dužnost i ja sam to tako i prihvatio. Eto. A u kakvim ste odnosima sa gospođom Tatjanom Šimac-Bonačić? Dobri sam odnosima. Bez obzira na to. Mi komuniciramo svakodnevno, da, i nastavit ćemo. Ja cijenim iznimno i Mladena i nju, oni imaju veliko životno iskustvo i političko iskustvo. Ja ne smijem nikoga odbacivati u smislu i stranke. Ja trebam prikupljati ljude još i dok sam još mlad, pa i treba se puno toga naučiti. No, međutim, čovjek uči dok je živ. Tako da, evo, krenuli smo u tako jednom složnom smislu za SDP. Vaš ulazak u vijeće podržao je većinski gradski odbor SDP-a. Znači li vam to puno? Jako. To je jedna bila, evo, to se već u javnosti zna, mi smo o tome raspravljali i jedan zajednički stav da predsjednik treba biti u vijeću. Ja ću u vijeću tako i nastupat, gledat ću štitit interese građane i javnog dobra i voditi SDP kao jednu drugačiju stranku, inkluzivnu stranku koja će uključivati sve građane, pa i nestranačke ljude koji su željni, imaju motiv doprinijeti svojim iskustvom i stručnim radom. Tako da ću nastaviti u tom smjeru voditi stranku i u vijeću. Kad ulazite u gradsko vijeće? Pa to je na jednoj sljedećih sjednica. Nisam još točno definirao, zbog evo imam još puno obaveza unutar stranke, u roku vjerovatno do ljeta. To ću se dogovoriti konkretno s Mladenom. Treba se ispoštovati određena formalna procedura oko prepuštenja mandata, ali to će biti nekom periodu, kroz par mjeseci. Jeste li uzbuđeni? Pa sigurno je to jedna nova odgovornost koja dolazi meni na, eto, čovjeku koji nemam dosta iskustva u takvom djelovanju, no gledat ću to se pohvatat u najboljem i najjednostavnijem obliku za SDP i dobro je da sam tamo. Evo. Rekli ste sami kako su Mladen Gojun i Tatjana Šimac-Bonačić iskusni političari. Koliko su oni aktivni u gradskom vijeću kao oporba? Jesu li oni u pravom smislu oporba? Mogu li bolje? Uvijek se može bolje. Uvijek se može bolje, svi mogu bolje, pa i ja iz moje pozicije predsjednika stranke. Ja njih smatram oporbom. SDP je čista oporbena stranka, mi ne sudjelujemo nikakvim dogovorima u smislu podjele nekakvog političkog plijena, tako da smo mi tu na čistoj strani i to građani mogu vidjeti. Ja sam zadovoljan njihovim nastupom, mislim da su jedni od aktivnih vijećnika i po broju replika i istupanja, mislim i sve naše mi, odnosno njihove nekakva dogovore oko načina iznošenja u gradskom vijeću, mi dogovaramo na gradskom odboru i to je sve usuglašeno. Tako da ja nemam neke zamjerke. Za dalje ćemo vidjeti normalno i kad se sad ova izmjena napravi, pa ćemo sigurno ići u konkretnim dogovorima kad ja budem prisutan. Pazite, sad je, javnost mora shvatiti, pa i mediji, da je oporba sada trenutno razjedinjena.
to jedno utežava poziciju oporbe jer se ne koordiniramo i na taj način je teže i utjecati na odluke vladajućih koji imaju jednu stabilnu većinu i uvijek imaju moć preglasavanje određenih oblika, bez obzira što oporbeni vijećnici iznijeli i argumentirali, oni to mogu jednostavno izignorirati jer to imaju broju i dovoljno broju ruku. Takva je politika na kraju krajeva. I to smo imali već primjera za vidjeti. Ja uvijek evo sad aktualno ističem tu. Meni se to nikako nije svidjela kad je gradonačelnik i predsjednik gradskog vijeća napasno donio novu točku dnevnog reda prije dana prije sjednice oko potpisa dodatka ugovora o DPDS-u, gdje su vijećnici potpuno bili zakinuti u smislu materijala koji trebaju proučiti. Osnovni ugovor, tekst im nije dostavljen, niti su imali dovoljno vremena. Javnost se, tako dobar dio medija javnosti se pobunilo protiv takvog načina, jer postojeći ugovor je postojao i bio je aktivan. I oni su jednostavno sve to se oglušili i odlučili naprijed svoje. Evo, to je jedan konkretan primjer kad se ne uvažava nikakva istupi i argumenti. Mislite li da su sjednice gradskog vijeća konstruktivne ili se previše troši na replike i na prepucavanja? Mislim da je te nekakva prepucavanja će uvijek biti atraktivna za medije i za dio javnosti. To se može vidjeti u parlamentu, nekakav oduzimanje riječi, etiketiranja, ismijavanja, šovinizam. Tko po vama prednjači u gradskom vijeću što se tiče tih prepucavanja? Pa ja ne bi sad nekakav način imenovao ljude. Ima, prisutno je to i to javnost zna, vidi ako prate te sjednice. No, nije dobro. Gubi se argumentirani put rasprave i iznošenja činjenica. Tako da mislim da naši vijećnici potom ne sudjeluju u takvom načinu diskursa. I spomenuo sam da je oporba razjedinjena pa može manje utjecati. Tako da su i sjednice gradskih vijeća dosta su više manje i nema iznenađenja. HDZ sa svojim partnerom ima stabilnu većinu, htio sam reći partnerima, a više na to ćemo se osvrnuti. I oni, eto, tu je više manje se zna kako će to krenuti što se tiče donošenja odluka, preglasavanja. Hoćete li vi biti aktivni u gradskom vijeću kad uđete? To je, aktivniji to je od Tatjane moja... Šimac-Bonačić i Mladena Gojuna. Oni su nam onako dosta utiho. Pa to je možda njihov stil. Oni se nisu svađalački tip ljudi u javnosti koji vole tako, svaki ima svoj način i stil. Ja vjerujem da ću možda biti drugačiji, to je dobro, i da javnost vidi nekakav novi pristup SDP-a. Tako da ću, eto, nadam se da ću zadovoljiti. To je moja osnovna i dužnost. Normalno da moram biti aktivan kao predsjednik stranke ako želim ostvariti utisak kod javnosti. Evo, na posljednjoj sjednici gradskog vijeća gradonačelnik Mato Franković raskinuo je koaliciju s Vičanovim DDS-om. Je li vas to iznenadilo? Mislite li da je to bilo naglo? Pa, mislim da je to iznuđen potez gospodina Mata Frankovića. DDS je već bio sudionik takvih scenarija prije, u prijašnjim ovim... I kod Šuice i kod Vlahušića isti se scenarij tako, ponavlja. Tako, ja ne znam detalje njihovog koalicijskog sporazuma. Tako da konkretno mi javnost nagađa da li je to možda imenovanje kod Lokruma ili nečeg trećega. To se navodi kao glavni razlog imenovanja ravnatelja javnosti. Sigurno je da je oko podjele nekakvog imenovanja oko kvote, fotelja, tako da, ili oko izbora čovjeka konkretnoga. Vjerovatno je kod toga razlog. Mislite da je kadroviranje glavni uzrok raskida koalicije? Pa, kako će se to biti sad odraziti na... Kadroviranje je glavna interesni spoj ovih manjih koalicijskih partnera. Pa Industre i gospodina Vičana. To je njihov način modus operandi u političkom djelovanju. Oni žele ostvariti neke svoje interese i tu odmah zacrtaju koga gdje žele staviti. Mislim da njihove uloge nisu nekakve da se građanima nešto doprinese, da se rješavaju problemi neki u nekakvom širom spektru. Tako da je to realnost u Dubrovniku pro koji ja ću se pokušavati boriti da SDP ne bude sudionik takvog djelovanja. A kako će se odraziti sad ovaj raskid koalicije, što mislite, pa, mislim, na rad gradskog vijeća, ali općenito na političku scenu u gradu Dubrovniku? Ništa posebno neće. Mislim da gospodin Mato Franković, vladajuća garnitura, ima dovoljno ruka.
Zna se točno ko je oporba, po imenice doslovno, jedino sigurno nisam siguran za ove vijećnike Mosta. Most, mislite li da koketiraju sa... Pa, evo, ne mogu sa sigurnošću reći, evo, to je zaista, nisam, to bi trebalo i njih možda vidjeti i kako se stvari razvijaju u budućem periodu. Nemam osobno ništa protiv ni gospođe Lujić, ni gospodina Mara, upoznao sam ih jednom neformalnom prilikom, činio se dragi, iskreni ljudi, tako da, evo, ali s političkog stava mislim da su oni tu negdje, nisu definirani. Otvara li se sad raskidom koalicije veći manevarski prostor Željku Ragužu? Pa Željko Raguž će ostvariti taj prostor, on bi, ja bih se usudio reći, malo kopira gospodina Vičana u političkom djelovanju. Zato sam eto, istupo na neki način preko priopćenja u odnosu na njega imenovanja na Luku Dubrovnik, gdje smatram da se točno ta jedan trgovina sa strane manjih stranaka koji ne doprinose u političkom djelovanju, nego žele namiriti te određene svoje ambicije i interese i na taj način se i nameće gospodin Željko Raguž kao rješenje za predsjednika uprave Luke Gruž. I ja bi to da još pojasnio da to nikako nije dobro, jer je gospodin Raguž, što je bio jedan od glavnih partnera bivšeg gradonačelnika. Bio je zamjenik gradonačelnika. Dakle, to hoću reći. Bio je zamjenik gradonačelnika i to on je bio nadležan za komunalnu djelatnost. A ta ista komunalni sektor je bio meta velikih kritika i problema javnosti onda, pa i danas. Danas se ne iznose ove nekakve... Nemate baš onda dobro mišljenje o Željku Ragužu? Nemam ja, ali to su činjenice. Pazi, danas se još uvijek priča o revizijama firmi komunalnih i ogromnim problemima, a gospodin Željko bi trebao biti taj nadležan čovjek u tom sektoru, ako se ne varam, po definiciji zamjenika. I da bi ga se sada opet stavljalo u poziciji da bude jedan glavnih aktera za jednu stratešku poziciju. Kao može li se reći da se on onda, što se kolokvijalno reče, dobro snašao? Naravno, odlično se snašao. U tom jednom kontekstu. Za građane Dubrovnika nije dobro, ali za njega je odlično. Kao htio sam naglasiti, pazite, Luka Dubrovnik je, ja mislim da ću kroz koju godinu tamo biti jedna... Dobro, svakako ćemo doći do pitanja Luke Dubrovnik. To je zaista važno pitanje. Recite mi što mislite o Perovićanu? Da ostanemo još malo u sferi političkih događanja i oko gradskog vijeća i oko raspada koalicije. Vaš komentar na Perovićanu? Nisam ga nikad upoznao, niti sam s time... Niste nikad kontaktirali? Ne, nikad u životu ja s time nisam izmijenio ni jednu rečenicu. Nije nas zašto? Pa nije nas nikad nekakva prilika spojila. Ovako znam iz javnosti, svi znaju gospodina Perovićana, on je najdugovječniji dubrovački političar, on je još obnašao funkcije i u onom drugoj državi, visoke partijske funkcije i direktorske pozicije. Iz tog doba je također stekao određenu imovinu. Može li on biti uzor mladim političarima kao što ste vi? Pa ja se ne bih baš njega nazvao da mi je on uzor. I ima nekakve on i svoje prednosti. On ima jednu direktnu komunikaciju sa svojim ljudima, ljudi koje pozna i radi im usluge, odnosno pomaže im. Da li je to u obliku zapošljavanja nekih drugih problema kojima on rješava ljudima probleme, to je sve ovisi o situaciji. I na taj način je stekao jedno stabilno glasačko tijelo kroz kojem uvijek on drži par mandata u vijeću i shvatio je da može kontrolirati većinu i uvijek sudjelovati u vlasti i na taj način postizati neke svoje interese. Čuo sam ovako neformalno da nije gospodin Vičan pobornik nikad polovičnih rješenja, to mu je najgore, i da poštuje struku, cijeni stručne ljude. A s druge strane, ja osobno mislim, budući je opterećen s ovim nekim aferama i što pravosudnim, pravomoćnim i nepravomoćnim presudama, da nije dobro da to takav čovjek sudjeluje u javnom političkom djelovanju. Znači, vi bi ga makli s političke scene? Ne njega, nego sve ljude koji su pod krimenom zlouporaba položaja i utjecaja sa svojom pozicijom i ovlasti bi trebalo biti isključeni iz javnog djelovanja. To bi trebalo biti, u tom smjeru bi društvo trebalo ići. Evo, krajem prošle godine ste izabrani za predsjednika dubrovačkog SDP-a. Koliko ste zadovoljni svojim radom na čelu ove stranke? Ja sam zadovoljan za sada. Imamo još puno posla. Kontaktirao sam dosta članova i osobno
molio sam ih da se priključe aktivnije, da se vrate, da nam pomažu. Osnovali smo forum mladih, to mi je jako drago. Učlanili smo 10 mladih osoba u SDP, što je... U kojem vremenskom razdoblju? Sad, unazad nekoliko mjeseci. I to mi je posebno drago što su mlade osobe... To je opet mala brojka, kad pogledamo. Vjerujte mi, to je dobra brojka za SDP, u obziru na zadnjih 10 godina. I pogotovo što smo mi u poziciji da ne možemo obećavati. Vi, kao novinarka, shvaćate kako se mladi ljudi članjuju u stranku, pogotovo u Dubrovniku. A ovo je jedan drugi... Je li ovo neka kritika Dustri? Ili... Nije, nikome. Tako da ovi ljudi su mladi koji su se uključili, vjerujem da nemaju samo motive, jer mi ne možemo dati nikakva radna mjesta ni takvu jednu sigurnost koju možda oni očekuju, ali dat ćemo im svu potporu i prostor za njihovo političko izražavanje. A što ste vi u ovih nekoliko mjeseci napravili? Evo? Konkretno, mislim da sam sad donekle vratio SDP u javni prostor. Znači, SDP više nije politički mrtvac kako se već dulje vrijeme... To je bila glavna zamjerka medija, da se nije ništa čulo od SDP-a, nijedan se stav nije iznosio, pogotovo od ovako akutnalnih tema. Ja mislim da sam ja krenuo u smjeru da se često izjašnjavam, praktički ne prođe niti 7 dana bez nekakvog ili intervjua, priopćenja, članka, gdje se mi izjašnjavamo po nekim temama, iznosimo stavove. Je li to dovoljno? Uvijek se nije još. Mi trebamo puno još raditi i obrađivati i skupljati ljude koji ćemo predlagati konkretna rješenja. Kako ćete skupiti ljude? Skupit ćemo ih. Nadam se da ćemo ih skupiti. Jel imate neki plan, viziju, jeste li? Gledajte, mi trebamo prvo biti aktivni. I trebamo djelovati dosljedno, principijalno. I onda će se ljudi... Mislim da SDP još uvijek ima dio izbornog tijela koji će se... koji prihvaćaju naše načela i svjetonazore i oni su tu. Što smo mi dijelom izgubili, na nama je da ih vratimo. Tako da je na nama je da budemo aktivni i da ih privučemo nazad. Evo, u posljednjih nekoliko priopćenja kritizirali ste gradsku vlast, kritizirali ste neke bitne projekte za grad Dubrovnik, ali i za Dubrovačko-neretvansku županiju, poput golfa na Srđu, poput privatizacije hotela Maestral. Možete li nam to preciznije malo objasniti? Što vam je sporno, evo, po pitanju privatizacije hotela Maestral? A onda možemo nastaviti i o golfu na Srđu. Pa, hoteli Maestral, odnosno hoteli koji spadaju u to dioničko društvo, su jedna od posljednjih značajnih imovina u užem dijelu grada Dubrovnika. To su hoteli koji su u vlasništvu države i koji su već dugo vremena bili pod nekoliko ciklusa pod privatizacijom, nije se uspjelo privatizirati. Evo, raspisan je 8. natječaj. Da. I sad, prilikom posljednjeg natječaja, došla je jedna obvezujuća ponuda od jednog investicijskog fonda, mislim da je iz Češke, ako se ne varam. I oni su, i tada javnost praktički ništa nije znala uvjete njihove ponude. I znači, kakav je njihov financijski plan, kako će oni ulagati u te nekretnine, ili će ih parcelizirati i prodavati, jer po njihovim osnovnim djelatnostima nema registrirano hoteljersko ni turistički djelatnosti. Vi ste to provjeravali? Jesam. Oni se bave nekretninama. To je znakovito, jer je već bilo dijela privatizacije Maestrala i prodavale su se nekretnine. To nikako nije dobro za građane. Mi tu nemamo niti lokalna samouprava, niti turistički sektor, nema nikakve koristi od toga. Znači, javnost treba znati pod kojim uvjetima će se takva imovina davati određenom investitoru. Nadalje, znakovito je da je cijena bila dosta niža nego u prijašnjim ciklusima, što je po meni nelogično, jer... Ali ovo, CRP odredio cijenu. I CRP odredio, nije investitor. Ali tako je. Ali zašto? Kako? To smo se mi, oko toga smo se mi izražavali u priopćenju. Zašto je sad niža cijena nego prije? Jeste li možda uputili takav upit? Uputili ste priopćenje medijima. Jeste li možda uputili takav upit, recimo, CERP-u ili Ministarstvu društvenog imovina? Uputili bi ga, nego natječaj je pao zapravo 24 sata nakon mog priopćenja. Ne vjerujem da sam ja osobno imao utjecaj na to. Ali je, eto, to se tako odvilo. Jer znam iz pouzdanih izvora, iz ljudi koji su tamo bili radili dugo i bili članovi nadzornog odbora, da je poslovanje hotela Maestrala oni poslovno rastu. Oni smanjivaju svoje zaduženja, povećavaju prihode, servisiraju uredno sve svoje davanja bankama i kome god.
Tako da bi logika po tome da bi njihova imovina vrijednost treba biti veća, ne niža. I pogotovo i Bilma i spominjala se jedna procjena imovine koja također postoji. Evo vi kao novinarka možete to istražiti pa provjeriti kolika je procjena te imovine. I sad zašto je sad manja nego prije, to je problematično po meni. Vi ste onda protiv ili ste za privatizaciju? Ja sam za privatizaciju, apsolutno, ali u najboljom namjeri i u najboljim okolnostima za građane i državu na kraju. A evo, recite mi malo komentar na ovu situaciju oko golfa na Srđu, na Trakavicu koja traje već godinama. Trakavica isto, također taj projekt ispraćen nelegalnim radnjama. To prvenstveno mislim na povećanje obuhvata, zahvata od 100 na 310 hektara od strane HDZ-a koja je srušena na Upravnom sudu u Splitu. I od tale sve počelo. Znači, onda su se na kraju i rušene su lokacijske dozvole, sad nedavno i sud je utjecaj na okoliš, da bi na kraju sada investitor tužio Republiku Hrvatsku za nekakvih 500 milijuna eura, to sam evo nisam konkretno izučavao, da sam vidio u medijima, što nikako nije dobro. Znači, to je sve sporno za taj projekt. Mi smo sad u narušenim odnosima s investitorom, i ne znam kako će to završiti, gledajući s pravne strane, no sa ovako nekakve stručne strane, ja pouzdano znam da taj projekt treba ispratiti jako puno komunalne infrastrukture koje grad Dubrovnik mora uložiti i riješiti probleme. Odmah mogu naglasiti konkretno evo iz područja vodovoda, vodoopskrbe, tu su dana povećanja od strane golf investitora. Mi moramo namiriti njihove zahtjeve za vodom koji će oni polijevati te travnjake. Znači, danas ne postoji projekat uopće, niti procjena vrijednosti takvih zahvata koje bi mi omogućili dostavu te količine vode na Srđ. Također bi trebalo cijeviti hidrotehnički tunel koji prolazi kroz planinu i on je doslovno nešto oko metar i po širine. Kako i tehnički se to izvesti, to niko živ ne zna, niti po kojoj cijeni. A takve rizike kad vi stavljate na vagu u obziru na jedan privatni projekat gdje je ugrožena pitka voda za sve građane i na kraju krajeva javno zdravstvo zbog utjecaja procjeni voda, to znači i jedan problematičan projekat. Dubrovnik onda ne treba golf nasjeći? Ne kažem. Pa trebalo bi razmisliti u nekoj drugoj namjeni koja će možda biti lakše ostvariva, imati nekakvu veću korist. A što napraviti onda nasjeći? Trebalo bi nekako sigurno povećati, odnosno dati na sadržaju i na turizmu, sadržaju turizma u Dubrovniku, možda vidjeti gore, pazite, to su privatne parcele većinom dijelu, treba to otkupiti, po kojoj cijeni se može otkupiti, diš tako dalje, ali sigurno bi trebalo nešto napraviti, ako se može. Jedan od ključnih projekata za grad Dubrovnik je svakako i Marina u Gružu, privatnog investitora Franja Pašalića. Evo, svjedočili smo prepucavanjima, medijskim prepucavanjima na relaciji Franjo Pašalić-Mato Franković zbog dva šahta. Investitor tvrdi kako grad koči otvaranje Marine, dok gradonačelnik smatra kako oni bespravno grade na pomorskom dobru. Pa, očito gradonačelnik raspolaže određenim informacijama što su njima dostavljene plike za koje čestice oni imaju graditi i ne graditi, tako da pretpostavljam da ne bi on izlazio bez povoda. A jeste li čuli gradonačelnikovu izjavu? On je rekao da više štete nije nanio rat koliko ta marina u... Pa sad nisam siguran. Jer evo, SDP se donekle... Što vi mislite o tom projektu, vi kao predsjednik SDP-a, projektu Marine u Gružu? Gledajte, mislim da je išao opet na štetu građana. Jer su se građani... Kako? Pa zato što su morali su izmjestiti, njihove smanjene su nekakve komunalne ove vezovi za građane. Ali ja nisam a priori za odbacivanje bilo kakvih investicija. Možda je ta marina i na kraju dugoročno gledano i dobra stvar. Evo, ali trebalo je tu i puno toga više izgraditi. Treba cijelu obalu Lapa obnoviti. Treba vidjeti kako će se to ispratiti, ta infrastruktura prateća, koji će dodani sadržani biti u sklopu marine. Da li je morao baš gospodin Franjo Pašalić dobiti, jer da li su to svi pravno gledajući ono što je bilo spora oko gospodin Memec isto oglašavao i oko dodjele koncesije. Tako da, evo, ima tu puno faktora koji su utjecali sad kako će na kraju ta marina, ona će vjerojatno poslovati s dobitkom, ne bi on ulazio u tolike investicije da nema neku računicu,
Ali za građane, evo, mislim da ima puno problema koje se sad trebaju riješiti. Evo. Kakvih još problema? Komunalnih. Treba riješiti. Pazite, grad Dubrovnik je stalno se gradi. Stalno se dodavaju nove zgrade, prenamjenjuju se parcele za građevine, a nimalo se ne širi kapacitet komunalne infrastrukture općenito. Evo, baš je Dubrovačka televizija objavila gužvu koja je praktički svaki tjedan prisutna na cestama po cijelom Lapadu. I ja mislim da turisti nama ne rade gužvu. Nego? Građani grade gužvu. Na koji način? Zato što imamo, evo, sad će još doći 120 stanova u Solitudu. I ti svi ljudi će imati automobil. Ali mi, kako će jedna prometnica prebaciti ta sva vozila na drugi dio grada? Ne može. Jer su se već u 80-ima su se urbanisti odredili da treba graditi nova naselja. Zato se imamo Košica na kraju krajeva zgradila. Zato je trebalo odmah krenuti disperziji, smanjevanje opterećenja grada. A ponajviše Lapada. Lapad je trebao biti jedna, po meni, zelena pluća grada gdje parkovi, šetnje, igrališta za djecu i slično. A mi smo napravili tamo građevinsku zonu. Imat ćemo ogromni problema. Jer vi ne možete napuniti tu čašu vode, staviti 5 litara. To je jednostavno, to je osnovno racionalno razmišljanje. Znači, ne slažete se sa gradnjom 120 stanova u Solitudu? Pa, po ovim trenutnim uvjetima je to nemoguće. Prometno gledajući. Nemoguće ta auta staviti na ceste. Oni kad krenu svi odvoziti djecu u vrtić na Vojnović, ja ne znam što, svi ćemo snimati klipove, stajati na YouTube. Kako vi onda komentirate kad smo se... Iako ću se odmah, kako bih rekao, svaki kvadrat novi je dobrodošao za mlade ljude u Dubrovniku, ali treba je raditi dugoročno. Treba otkupljivati parcele u okolnim područjima za jeftine novce, jer grad Dubrovnik, to je najveća moć vijeća da prenamijeni parcele u građevinsku. Nažalost, to je uvijek išlo u korist privatnih interesa, a ne za građane. Radi li sad dobro svoj posao trenutni gradonačelnik Mato Franković? Pa, ja bih rekao... On je tu nepunih godinu dana. Koju ocjenu biste mu vi dali? Pa ja bih rekao da neke pouke, neke solidne poveze, odnosno poteze u dobrom smjeru. Drugi mi se nikako ne sviđaju. Pa krenuo je malo u dovođenja u red javnih površina i stolova i ovi što se tiče nekakvih dugotrajnih problema koje su obuhvaćale grad, kao što je i stanova, vlasništvo stanova. Ne sviđa mi se što je neko, što je možda krenuo tako naglo. Ne možete nikome reći u 8 dana da iseli. To je bez nekakve provjere pojedinačno po nekakvim njihovom imovinskom stanju situacije. Ne možete ih sve strpao isti koš. Sigurno da ima malverizacija, pa evo njihov je vijećnik je na kraju ispalo da i on koristi takav jedan stan, a čovjek ima, je, on je imućan čovjek. Jel? Tako da treba rješavati, ali postepeno i vrlo oprezno s ljudima, odnosno strpljivo. Koju ocjenu biste mu dali? Od 1 do 5. Evo, ne znam. Koju ocjenu biste dali aktualnom gradonačelniku Matu Frankoviću? Dao bih mu jednu dvicu. Dvicu? Da. Ne možete nategnuti mogu, na tricu, mogu argumentirati, meni se zašto ne sviđa što je povećao rashode za zaposlenike. Do 10%. A mi, javnost i Europa i svijet nama i svi nam, mislim, nalažu da moramo smanjivati javnu upravu i administraciju, ne povećavati. Znači, to nikako nije dobro. I onda ovaj potez DPDS-u, što je malo, ne malo, nego je jednostavno... Dobro ste mu zamjerili taj potez DPDS-u, da, već drugi ali kako što je to konkretna spominjete stvar, koja je to je najznačajnija imovina grada Dubrovnika, Dubrovačke zidine. I da se to na takav način preda privatnoj udruzi. To je možda je protuzakonito, ja ne mogu se ulaziti u te nekakve pravne zavrzlame, nisam stručnjak, ali to treba vidjeti u skladu sa svim zakonima i mišljenima ministarstva da se to uredi kako treba, a ne tako na brzinu. Kritizirali ste i, kako ste sami naveli u vašem priopćenju, uhljebljivačku politiku HDZ-a, baš po pitanju smjene u Luci Dubrovnik, Željko Raguž bi trebao doći na čelo Božidara Meneda. Pa da, dobro, da se opet se ne hvatamo gospodina Željka. Mišljim, ima nešto osobno protiv njega. Ali već sam napomenuo da ove razloge, neke konkretne što se tiče klijentelizma i te političke trgovine,
A i sporna je ta otpremnina koju je potrebno platiti radi takve jedne usluge trgovine njemu, gospodinu Ragužu. To ja govorim sad iz pozicije koja i nama politički SDP-u ne ide u korist, jer smo i mi bili studionici. Gospodin Božo Memed ima tu otpremninu i on je dobio kad smo i mi, odnosno dobio takav ugovor kad smo mi išli na vlast. Ali moj stav dok sam ja tu da bi to trebalo definitivno, ako ne ukidano, smanjivati na nekakve normalne, realne, radničke razine. Je li to moguće? Normalno da je. Sve što je vlasnik, grad i država, moguće je mijenjati stvari. Idemo još malo na aktualne teme. Kako se pripremate za kotarske izbore? Je li se pripremate? Pripremamo se. Možda ćemo iznenaditi. Ozbiljno? Pa evo, nikad se ne zna. Hoćete nam otkriti neke detalje? Pa gledajte, normalno. Standarde nekakve radimo sad radnje, aktiviramo članstvo, vidimo i možda će se kakva koalicija napraviti, ne znam, mogući ništa konkretizirati i takve stvari. Koalicija s kim? Neću sad, neću konkretizirati ništa za sada. To će biti normalno objavljeno na vrijeme, dok se normalno ne obave razgovori, dok se svim suglase, ne mogu... A s kim bi najbliži bili da napravimo koaliciju, ako ne s HNS-om? Neću izvjetati još, neću ništa izvjetati. Možda Most, oni su onako dosta koketni. Pazite, SDP kao stranka i na razini državi lokalno je jedina stranka koja može okupljati oporbu. Možda ste nekad prije mogli? Ne, i u budućnosti će biti. Mi imamo sad 38 mandata u Saboru. Neće još dugo vremena biti jedna druga stranka koja će imati takav utjecaj, niti stabilno biračko tijelo koje još uvijek se poistovjećuje s našim nekakvim načelima i stavovima u smislu socijaldemokracije, tako da mi nećemo nestati sa scene kako to mnogi predviđaju. Bićemo tu i okupljat ćemo oporbu i to je naš glavni zadatak. Znači, nećete mi reći s kim bi mogli... Ne mogu vam reći. Ne mogu konkretno. Što radi mladež SDP-a trenutno? Jeste li oni angažirani oko kotarskih izbora? Hoće, bit će angažirani i vi uskoro ćete i vi normalno čuti za njih kad budemo nekakve akcije konkretne spremali, tako da mi smo se tek nedavno... Jer evo ne znamo nikoga, kad kažemo... Bio je jedan intervju zakazan, bio je... Mladi HNS-a, mladi HDZ-a, znamo tko su, ali evo kad kažemo mladi SDP-a, u biti... A evo sam ja tu sad... Došao mladi čovjek iz SDP-a, znate? Ali tko je mladež SDP-a? Mladež, ne. Na skupovima često vidimo... Mi smo to formalno formili tak možda prije mjesec dana. Tako da ćemo tu... Ja sam imao stvarno sad puno obaveza. Bio sam i sad oko ovih konvencije stranačke u Zagrebu. Tu sam sudjelovao i na sastancima glavnog odbora. Tako da i oko sad detalja planova za daljnji rad SDP-a smo planirali, imam dosta obaveza, tako da ćemo i njih sada mi formirati definitivno, da budu vidljivi javnosti, ovaj mladež, što se spomenuli. Je li ima predsjednik mladež? Ima. Ko je to, jel možemo znati? To je Davor Pištalo, mladi, i kolega zamjenik mu je Ivan Tropan. Oni će se uskoro, bio je zakazan intervju, nešto se dogodilo, nešto nisu oni mogli jedan put, drugi put kolegica, novinarka. Možda da organizirate neku preskonferenciju na kojoj bi mogli predstaviti, znači... Može, i to ćemo napraviti. Evo, to bi bila dobra ideja, to ćemo napraviti, upravo ste. Recite mi kakav je odnos sa županijskim SDP-om, to je na čelu je Davor Penić. Pa ja s Penić imam korektan odnos, ne mogu komentirati jer sad je zapravo njegov mandat na kraju. Trebaju se raspisati unutar stranački izbori na razini županije. Tako da, je li on dobro odradio? Pa po nekim političkim pokazateljima, mi smo na županiji trenutno nemamo dovoljno niti vijećnika u županijskoj skupštini, pa tu možemo reći da nije da stvari najbolje stoju. Ali evo skoro nitko za njega i ne zna. Kad kažete Davor Penić... Pa možda ste u pravu, evo, taj dio, uvijek se može bolje, govorim. Njegov mandat je na kraju, ja nisam bio sudionik njegovog glavnog ovoga perioda, tako da ne mogu konkretno neki odnos s njime. Ali sigurno ste pratili njegov rad? Pa evo, rekao sam da ne stojimo najbolje na župani, to je sigurno. Kako to popraviti? Vidjet ćemo ko će preuzeti županiju, to treba biti isto čovjek koji će imati... Ima li kakvih indicija, tko bi to mogao biti? Uvijek postoji imena koja se vrte, ali ja ne smijem. Ni to nam ne smijete otkriti. Ali ja ne smijem neću kandidaturu, nije korektno. Zamislite da vas sada, ne znam da nešto kandidiram, vi nemate pojma za to.
Dobro, kakva je suradnja vas sa središnjicom, s Davorom Bernardićem? Jako dobro, evo baš priliku novih sastanaka u Zadru. Bio je nedavno i u Dubrovniku prije nepunih mjesec dana, o čemu ste razgovarali tu dok je on bio u gradu? Kratko je bio jako. Je, bio je pa na vrata. Oko trenutne društvene političke situacije, kako vratiti tu povjerenje opet i nekako je malo i na Dubrovnik, SDP u javnost. Oko tih stvari smo razgovarali i mislim... I kako vratiti to povjerenje? Evo, mi se vrtimo u krug stalno oko sličnih pitanja. Evo, rekao sam vam, radit ćemo. Moramo iznositi konkretna rješenja za građane, moramo biti afirmativni, konstruktivni i to je jedini način. Evo, ovoga, da se vratim na ovo. Recite. S Davorom imam dobar odnos i s ljudima gore u Zagrebu. Mi moramo malo više i njihove resurse obuhvatiti. Ljude koji mogu dati sa svojim znanjem i strukom za Dubrovnik i za nas kao političku stranku, ja ću to obuhvatiti. Biće tu puno plodonosnija suradnja. E, ali evo, SDP na nacionalnoj razini baš i nije relevantan politički faktor. Baš Davor Bernardić ne kotira dobro, ako mogu primijetiti. Ne kotira dobro. Davor je zapravo najviše u medijima, što je po meni nekako čudno s obzirom da čovjek nije na vlasti. Mislim da neke gafove napravio, mora se... Koje gafove? Pa u komunikaciji sa medijima. Možda su tu neke stvari nisu dorečene i rekle kako treba. Jeste mu rekli to sad kad je bio u Dubrovniku? A nisam ja u poziciji da ja njemu dociram što on treba i kako. Nije me strah, ali trebate znati nekako svoje način i odnos koji ćete primjenjivati na predsjednika stranke. A valjda ima neke savjetnike koji ga gore... Pa dobro, gledajte, uglavnom, ali njegov rad je... On je izabran legalno i treba ga podržavati. Iz mog osobnog iskustva on se jako trudi. Stalo mu je da ojača lokalne organizacije SDP i da ga reformira. Tu morate uzeti u obzir da se ljudi mnogi s tim ne slažu i da rade otpor i nekorektan u obziru nekakvu stranačka načela koje bi ne trebali očuvati, a ne narušavati u javnosti. Znači, mi imamo tu dva problema. Jedan problem iznutra, a drugi s obzirom da trebamo i davati rješenja građanima u javnost, trebamo biti konstruktivni i sad trenutno smo u procesu stabiliziranja stranke. No, ima frakcija unutar SDP-a? Uvijek ima frakcija u bilo kojem kolektivu. A ima li frakcija unutar lokalnog SDP-a? Nema. Znači, kod vas su svi nema. Sretni i zadovoljni? Kod nas su svi, sad smo se svi posložili. A je li prekasno možda za cjelokupnu obnovu SDP-a? Nije, nikad nije prekasno. Socijaldemokracija će uvijek imati perspektivu i budućnost, to sam sve spomenuo i malo prije, ti glasači će uvijek, imamo jedno glasačko tijelo na lijevom spektru koje mi okupljamo na temelju naših načela i mi ćemo tako nastavi raditi. Postoji jedan utjecaj ovih, kako se zovu, populizma i ovih desničarskih možda nasrtaja gdje se to sad pokušava nekako značaj. Što mislite da vas koče? Desničar. Neko će nas, ko će državu desničar, ko će građanstvo, ko će slobodu govora, mišljenja. Ali SDP će se uvijek nastojati boriti protiv toga sa konkretnim rješenjima i mi ćemo te trendove, trendovi se u politici mijenjaju. Ta politička klatna idu stalno lijevo-desno, kako u Europi i ovim istočnim tranzicijskim zemljama koje su tada zahvatile ti populistički i, ja moram reći, ovi desničarski pokreti. I u Italiji su sad prisutni, koliko sam pratio. No, mislim da SDP ima budućnost. Jer... A mogu li vas nove stranke otpuhati sa scene? Ne mogu vas nove stranke otpuhati. Evo, i na nacionalnoj, što ni vi mislite, koja može to konkretno nova stranka nas otpuhati? Živi zid možda? Ne znam, recite vi meni. Pa i vi ste novinar. Ali ja pitam vas. Evo, ja ću vam reći da ne može, zato što mi smo ti koji moramo okupljati. Mi smo ti koji trebamo biti odgovorni, koji trebamo davati jedan stabilizacijski faktor u državi. I dobro je da je SDP jak. Ne mislim radi SDP-a i radi mene, jer sam tu predsjednik, nego i radi građana, da ljudi imaju opet opcija, jednu jaku, u vidu jake oporbe. SDP je ovdje od kad je ova Republika Hrvatska zasnovana, od početka 90-ih, i on je pravni sljedbenik socijalističke ove partije, gdje su sami dobrovoljno prepustili vlast u Hrvatskoj i organizirali demokratske izbore. Znači, on ima jedan temelj u osnovi demokratizacije društva. I on tu uvijek treba biti kao jedan faktor ravnopravnosti, odnosno stabilizacije u političkom prostoru. Ali evo opet, vratimo se na lokalnu scenu.
Dustra vas je prešišala. Ili se možete složiti sa mnom? Ma ja vas, ali znate, meni ti uspjesi na lokalnom, meni ne znači ništa. Ja se neću sebe, niti stranku, prvo svoje ime i prezime, niti ugled stranke prodati radi nekakvih interesa, radi fotelja. To je možda je bio sudionik SDP takvih mehanizama, no to nije dobro. I to treba mijenjati. I zato je ova država tu gdje je, mi imamo ogromne probleme. I takav način djelovanja treba mijenjati od temelja. Je li vam teško uskladiti posao političara i posao u vodovodu? Pa, da budem iskren, moram sad i, kako se kaže, vodi računa o svemu i o nekakvim obvezama i u stranci i u vodovodu i u nekom normalnom životu, što ga isto ko svaki normalan čovjek u Dubrovniku vodi, tako da mi, evo, mislim da sam u koraku. Je li vam sport ispušni ventil, evo, jest, bavite se jest. Sportom? Ja sam cijeli život u sportu, sad sam više na rekreativnoj bazi, ali ja sam se svojedobno natjecao, bio sam, pa mogu reći, perspektivan sportaš. No to mi je uzimalo energije u Zagrebu dok sam studirao, jer kolokvi su bili ispiti svaki tjedan, mjesec dana, tjedan, dva, a dok ste na turnirima svaki vikend, dolazite doma puni modrica, ozljeda i onda treba još učiti. I tako da sam u tom drugom periodu studiranja taj aktivni natjecateljski aspekt sam smanjio. Sad se uglavnom bavim rekreativno, imam jednu, to sam sudionik ove jedne udruge u sklopu koje organiziramo rekreativne treninge. I tu uglavnom prisustuju moji neki prijatelji i ovako mladi. Evo, možete pozvati i ostale kolege političare da se malo opuste od politike, mogu rekreativno vježbati s vama. Mogu. Jadrane, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za Dubrovačku televiziju. Nema na čemu. Evo i drugi put. Hvala.